Ovdje smo prvenstveno radi ovih svih ljudi dole iz Diokija koji nisu dobili skupa s nama plaće. Znači, po kolektivnom ugovoru dužni su nam 6 plaća. Ako odemo u eventualno stečaj, znači ako ne bi više radili, da su nam isplaćene i otpremnine, također po kolektivnom ugovoru. Malo smo se odlučili na rigorozan način štrajka, znači glađu i ne uzimamo vodu. Na ovu situaciju natjerala nas je, da ne kažem, neimaština, bijeda, jad. Već ne dobijamo plaće, znači 6 mjeseci, dovedeni smo do ruba očaja, ovrhe, opomene, sve stiže, a za nas nitko ne mari. Zato ovim putem želim pozvati gospodu za sutrašnji sastanak da se pripreme i da napokon nešto riješe, jer ovo više nema smisla. Mi smo dovedeni do ruba, ne samo mi, nego tu cijeli Dioki, cijela zagrebačka lokacija skupa sa Dinom na Omišlju. Ovo je više bezizlazna situacija.